Kur'an, 61. glava, Asaf, Bojni red, Medina, 14. ajeta. U ime Allaha milostivog samilostog. Allaha hvali ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. On je silni i mudri. O vjernici, zašto jedno govorite, a drugo radite? O kako je Allahu mrsko kada govorite riječi koja djela ne prate. Allah voli one koji se na njegovom putu bore u redovima kao da su bedem čvrsti. Kada Musa reče narodu svome, o narode moj, zašto me mučite, a dobro znate da sam ja Allahov poslanik vama. I kad oni skrenuše u stranu, Allah učini da ih srca njihova u stranu skrenu. Allah neće ukazati na pravi put narodu koji je ogrezao u grijehu. A kada Isa, sin Merjemin, reče, o sinovi Isailovi, ja sam vam Allahov poslanik da vam potvrdim prije mene objavljeni Tevrat i da vam donesem radostnu vijest o poslaniku čije je ime Ahmed, koji će poslije mene doći. I kad im je on donio jasne dokaze, oni rekoše, ovo je prava vrađbina. A ima li nepravednijeg od onoga koji o Allahu laži iznosi dok se u pravu vjeru poziva? Allah neće ukazati na pravi put narodu koji nepravdu čini. Oni žele utrnuti Allahovo svjetlo ustima svojim. Allah će učiniti da svjetla njegova uvijek bude, makar krivo bilo nevjernicima. On po poslaniku svome šalje uputstvo i vjeru istinitu da bi je uzdigao iznad svih vjera, makar ne bilo pravo mnogobošćima. O vjernici, hoćete li da vam ukažem na trgovinu? Ona će vas spasti patnje nesnosne. U Allaha i poslanika njegova vjerujte i mecima svojim i životima svojim na Allahovu putu se borite. To vam je da znate bolje. On će vam grijehe vaše oprostiti. I u dženecke bašće vas, kroz koje će rijeke teći uvesti. I u divne dvorove, u edenskim vrtovima, to će biti uspjeh veliki. A daće vam i drugu blagodat koju jedva čekate. Allahovu pomoć i skoru pobjedu. Zato obradu i radost obješu vjernike. O vjernici, pomozite Allahovu vjeru. Kao što su učenici rekli, mi ćemo pomoći Allahovu vjeru. Kad ih je Isa, sin Merjemin, upitao, hoćete li me pomoći Allaha radi? I neki od sinova Izraelovih su povjerovali, a drugi nisu. Pa smo mi one koji su povjerovali protiv neprijatelja njihova pomogli i oni su pobjedili.